A sa Zlatnog otoka sljedećom pričom odlazimo u zeleno srce Hrvatske. Ona je sada tijekom ljetnih mjeseci mnogima poželjno mjesto za život, no zimi se tek vidi ona surova stvarnost. Škole su sve praznije, mladih je sve manje. No kako bi se mlade obitelji vratile, mnoge goranske općine daju poticaje. Primjerice, izgradnja suvremenog vrtića u Fužinama ili pak novčani poticaj za kupnju nekretnine u Vrbovskom. No, to su tek mali koraci. Iz Istre u Rijeku, pa u zeleno srce Hrvatske. Ova mlada buduća majka nije ni na trenutak dvojila. Preseljenje u Gorski Kotar za nju i supruga bila je jednoglasna odluka. Sada lič ne bi mijenjala ni za što na svijetu. Odluka je pala nakon više od 10 godina života u Rijeci, koji je meni postao pretežak u smislu buke i svega, nedostatka svježeg zraka. Tražili smo negdje mir i tišinu i sasvim slučajno smo završili ovdje i presretni smo zbog te odluke. Iako i Jelena i suprug rade u Rijeci tek 20 minuta udaljeno je od Fužina, smatraju da posao naći u Gorskom Kotaru nije prevelik problem, pogotovo ako se želi raditi. Ona i suprug odlučili su zbog dodatne zarade uzgajati Aroniju, a uskoro će postati i roditelji, koji će svoga mališana voditi u novo otvoreni suvremeni vrtić u Fužinama. Puno znači, pogotovo za one najmanje, odnosno jasličare ove do 3 godine, s obzirom da ih do sad nismo imali gdje smjestiti. Sam vrtić postoji i prije, sad uvjeti su strašni, famozni. Modularni vrtić izrastao je u nekoliko mjeseci, a tek je mali dio preduvjeta za odabir života u Gorskom Kotaru. Mi kao općina smo stvarno si dali sve o sebe i osigurali nekakve sad normalne uvjete po pitanju djece, vrtićke djece ovdje u općini Fužine, ali nažalost nije to samo to, znači nama trebaju neke druge stvari, a pogotovo standard života. Standard života u Gorskom Kotaru nije isti kao negdje drugdje u Rijeci ili u Zagrebu. Grad Vrbovsko uz brojne poticaje odlučio se i za one novčane, za kupnju prve nekretnine. Mi smo u gradu Vrbovskom raspisali jedan natječaj za sufinanciranje kupnje nekretnina za mlade obitelji. Dakle, nije pitanje samo kako privući ljude na područje grada Vrbovskog, nego kako ih zadržati mlade. Velikim dijelom je grad Vrbovsko poznat po tome da smo kupovali firme u stečaju, da smo pokretali proizvodnju, dovodili investitore. Dakle, potrebna su i radna mjesta, ali i subvencije mladim obiteljima. Valja raditi i na povećanju standarda, jer mladi teže i društvenom životu, a zato treba novca. Standard u Gorskom Kotaru znatno je niži nego primjerice u Rijeci, Puli ili Zagrebu. To je sad posao Vlade Republike Hrvatske, to je države, da osiguraju bolje uvjete, da bi nam mladi došli živjeti ovdje, da bi mogli imati društveni život, da bi mogli ostaviti svoju djecu ovdje, znači neke druge preduvjete koje moraju stvoriti. I tek tada ovaj prekrasan dio Lijepe naše moći će živjeti punim plućima, kako i zaslužuje.